I pozdrav svim ljudima s Lego Minecraft TV. Danas ćemo Electric Games na MCG-u i danas smo bez mog druga Maksima. Što znate, u prošloj epizodi smo igrali PvP i onako. Ok, a danas igramo na mapi Halloween, Most Halloween 2015. Ok, počinjemo. South. Sad sam se jeba za se bavim. Ne, imam root ovdje. Ovdje tu, taj često. Jep. Nešto mi je palo na ruku. Ok, morao sam nešto da radim. Ok, mislim da možemo kupimo ove često ovdje. Jep. Tako te volim. Ne, ovdje ima dosta šugavih nečega. Ne verujem. Da ovdje izlazi moj cavity. Ok, evo ga. Ok, begam ja. Jer vidim da se likovi šoraju. Nice. I ne to. Ok, prema sad. Ok, malo smo stekovani za početak igru. Sorry. Ovaj bot neće mi trebati. Imamo 10 strela. Samo hvali još fishing god pa sekundari niga. Ima ovdje jedan čest. Pre sam ga nalazio uvijek. Siguran sam, pre sam ga nalazio ovdje uvijek. Evo to je taj čest. I... fuck. Idem u centru kraftam iron sword. Baš me briga za sve. Cool, nigga. Dobijemo onog lika. Nope, tamo je full iron lik. Ne da ja bežim. Ne bežim. Ovdje imam baš full tijedica. Ja ne vjerujem kakve sam ja sreće. Prevelike sreće. To je taj kombo! Sjedne moje ušao sam se u gaće. Oh my god, ja ne vjerujem. Nadam se da ste vidio. 5 igrača. Lik je full iron, izgubit ćemo ovaj meč, ali što da se radi. Iako je fail recording, izvleći ću ovaj video. Jer, ne mogu više snimam freaking puno fail recordinga je bilo. I stvarno me mrzi više, znači ne mogu. Ne znam kako da mi opišem te osjećaj. Freaking ne mogu. Više izdržim od ništa se ne vidi, ako to je čest. Ćemo vidjeti da zapalimo stvari koje nam trebaju. Koji je to? Ne samo da su lijepo. Ne znam što da radim. Mogu taktiku da igram u deathmatchu, sad ostali je 4 igrača. Ne mogu, ja ne mogu ovo da pobedim. Freaking ne mogu. Ovdje je već lutovano, samo evo ovdje ima neki čest. Nema ništa ovdje. Nema šance.
ovdje ima neki tijep. My god, ne znam što da radim, sigurno su likovi mnogo stakovani od mene, lele, ja nisam uopšte stakovan, ne znam što da radim. Oh, nice! Full chain! Lol, nice one. Ok, nije toliko. Pritamao sam da sam odlika. Aj, samo freaking da pobedim. Ali nema šansi, to sam sigurno. Trojica, oh my god, taj lik u deathmatchu s kojim ću da igram, bit će full iron. Ja nisam full iron. Kako je, tako ti je. Kako ti je, tako ti je, moj komašan. Ne znam da idu sada. Ne znam što da radim. No, dajmo sad. Eto ga gubitak. Ok, ljudi. Smijemo se na failed recording. Jep, kao što sam rekao. Ok. Ja mislim da je to što se tiče epizode. Hvala što ste gledali ovo video. Vidimo se vrlo skoro. Pos!